Glava 14. U to vrijeme razbolje se Abija, sin Jeroboamov. I Jeroboam reče ženi svojoj, ustani i preobuci se da te ne poznadu da si žena Jeroboamova. Pak idi u Silo. Eto ondje je Ahija prorok koji mi je kazao da ću biti car nad ovim narodom. I ponesi 10 hljebova i kolača i žban meda, pa otidi k njemu, on će ti kazati što će biti od djeteta. I učini tako žena Jeroboamova i ustavši otide u Silo i uđe u kuću Ahijinu. Ahija pak ne mogaše vidjeti jer mu oči bjehu potamnjele od starosti. Ali Gospod reče Ahiji, eto ide žena Jeroboamova da te pita za sina svojega jer je bolestan. Ti joj kaži to i to, a ona kad dođe učinit će se da je druga. I Ahija čuvši šuštanje nogu njezinih kad uđe na vrata reče, hodi, ženo Jeroboamova, što se činiš da si druga? Ja sam poslan k tebi da ti zlo kažem. Idi, reci Jeroboamu, ovako veli Gospod, Bog Izraelov, što sam te podigao između naroda i postavio te vođom narodu svojemu Izraelovu i otrgav carstvo od doma Davidova dadoh tebi, a ti ne bi kao sluga moj David koji je držao zapovijesti moje i hodio za mnom svim srcem svojim čineći samo što je pravo predamnom. Nego si radio gore od svih koji biše prije tebe i otišao si i načinio sebi druge bogove i likove livene da bi me dražio, pa si me bacio za leđa svoja. Zato evo, ja ću pustiti zlo na dom Jeroboamov i istrijebit ću Jeroboamu i ono što mokri uza zid i uhvaćenoga i ostavljenoga u Izraelu i dom ću Jeroboamov omesti kao što se mete smeče da ga ne ostane ništa. Ko Jeroboamov pogine u gradu, izješće ga psi. Ako pogine u polju, izješće ga ptice nebeske, jer Gospod reče. A ti ustani, idi kući svojoj. I kad stupiš nogama svojim u grad, odmah će umrijeti dijete. I sav će Izrael plakati za njim i pogrepšće ga. Jer će on sam od doma Jeroboamova doći u grob. Jer se na njemu samom u domu Jeroboamovu nađe nešto dobra pred Gospodom Bogom Izraelovim. A Gospod će podignuti sebi cara nad Izraelom, koji će istrijebiti dom Jeroboamov u onaj dan, da šta? Sad već. I udarit će Gospod Izraela da će se zaljuljati kao što se ljulja trska u vodi. I iščupat će Izraela iz ove dobre zemlje koju je dao ocima njihovim. I razasuče ih daleko preko rijeke zato što načiniše sebi lugove gnjeveći Gospoda. I napustit će Izraela za grijehe Jeroboamove kojima je griješio i na grijeh naveo Izraela. Tada usta žena Jeroboamova i otide i dođe u Tersu. I kad stupi na prag kućni, umrije dijete. I pogreboše ga i sav Izrael plaka za njim po riječi Gospodnjoj, koju reče preko sluge svojega Ahije proroka. A ostala djela Jeroboamova, kako je vojevao i kako je carevao, eno zapisana su u dnevniku careva Izraelovih. A carova Jeroboam 22 godine i počinu kod otaca svojih, a Nadab, sin njegov, zacari se na njegovo mjesto. A Roboam, sin Salamunov, carovaše nad Judom. Bješe Roboamu 41 godina kada poče carovati i carova 17 godina u Jeruzalemu gradu koji izabra Gospod između svih plemena Izraelovih da ondje namjesti ime svoje. Materi njegovoj bješe ime Nama Amonka. I Juda činjaše što je zlo pred Gospodom. I grijesima svojim, kojim griješahu, dražiše ga većma nego oci njihovi svim što činiše. Jer i oni načiniše sebi visine i stupove i lugove na svakom visokom humu i pod svakim zelenim drvetom. A bijaše i ađuvana u zemlji i činjahu sve gadove naroda koje bješe istjerao Gospod ispred sinova Izraelovih. A 5. godine carovanja Roboamova dođe Sesak, car egipatski na Jeruzalem. I uze blago iz doma Gospodnjega i blago iz doma careva, sve to uze. I uze sve štitove zlatne koje načini Salamun.
i na njihovo mjesto načini car Roboam štitove od mjedi i predade ih starješinama na stražarima koji čuvahu vrata doma careva. A kad car iđaše u dom gospodnji, nošahu ih stražari, a poslije ih opet ostavljahu u riznicu svoju. A ostala djela Roboamova i sve što je činio, nije li zapisano u dnevniku careva Judinih? A bješe rat između Roboama i Jeroboama jednako. I počinu Roboam kod otaca svojih i bi pogreben kod otaca svojih u gradu Davidovu. A ime materi njegovoj bješe Nama Amonka, a na mjesto njegovo zacari se Abijam, sin njegov.